Dobar večer, molim vas za malo pažnje. Željela bih vas pozdraviti, poštovani prijatelji i dragi gosti, te se ispričati na ovakvom jednom malom zakašnjenju. Mi smo još mladi, pa se eto uvježbavamo, nadamo se da će sve biti u redu dalje. Želim vam poželjeti još jednom dobrodošlicu na još jednu folklornu manifestaciju Dođi Milo, dođi drago u organizaciji KUD-a Veseli Šokci iz Punitovaca. Moram napomenuti da mi vas zadovoljstvo vidjeti u ovako velikome broju, te se nadam da će iduće godine biti još veći broj. Zamolila bih vas da se ustanete kako bi odali počast himni Republike Hrvatske u izvedbi ženskog vokalnog sastava Đakovčanke. Sretna bila
da svoj narod Hrvat ljubi, dok mu njive sunce grije, dok mu kraše bura vije, dok mu mrtve groba krije, dok mu živo srce bije. Pozdravljam i zahvaljujem uvažene goste što su došli podržati ovu manifestaciju saborskog zastupnika Ivana Anušića. Do župana Dragana Vulina. Načelnicu Jasnu Matković. Do načelnika Vladu Florijančića. Predsjednika HDZ-a Đakovo Marina Mandarića. Predsjednika vijeća Zdenka Perića. Načelnika općine Satnica Željka Šimića. Župnika Đuricu Pardona. Te predsjednika Sakuda grada Đakova Željka Vukovića. Zamolila bih načelnicu Jasnu Matković, općine Punitovci, te bi joj zahvalila za pomoć pri organizaciji manifestacije da se obrati s nekoliko riječi. Poštovani gosti, dragi sugrađani, evo nas na drugoj folklornoj manifestaciji Dođi milo, dođi drago u Punitovcima, okupljeni uz pjesmu i igru u bogatstvu narodne nošnje što ih naše bake s ljubavlju radile. Čast mi je pozdraviti vas u ime općinskog vijeća, do načelnika općine Punitovci i u moje osobno ime, o kojoj s ponosom mogu reći općine vrijednih, marljivih ljudi, Šokaca i Slovaka koji njeguju svoju tradiciju, kulturu i običaje. Nema ništa ljepšeg nego kad se na trenutke izađe iz kolotečine svakodnevnog života, rada u polju ili na radnom mjestu, kad se zaborave brige svakodnevnog života i otvore škrinje i ormari, obuče narodna nošnja, zasvira tamburica, zaigra kolo, pocikne šokica i zaori pjesma slavonska ili pjesma kraja gdje ljudi u pjesmi i s pjesmom žive. Punitovci su i danas otvorili svoje srce pjesmi igri, pokazali su zlatove, svilu, džendare i šlingeraj, ukrasili svoje kuće otarcima i ponjavama u želji da se zajedništvo tradicije i običaja ljubitelja svega narodnog i ove godine nastavi, ove, a i budućih godina. Vjerujem da ćemo uživati u pjesmi, svirci, igri, uživati u šokačkoj i slovačkoj gastro ponudi i u svemu što je pripremljeno. Znam da su mnogi pridonijeli da se ova manifestacija održi, da se pokaže sklad i ljepota nošnje, da se zaori pjesma u igri ili kolu, a sve to u velikoj obitelji manifestacije Dođi milo, dođi drago uz poruku. Slavonijo, dok ti ime traje, čuvat ćemo tvoje običaje. Još jednom se zahvaljujem svim našim uvaženim gostima, svim mojim mještanima ove naše lijepe općine i svima onima koji su danas svojim radom pridonijeli da imamo evo i drugu manifestaciju Dođi milo, dođi drago. Hvala načelnici Jasni na ovim prekrasnim riječima. Sada bih zamolila dožupana Dragana Vulina da mi se pridruži na pozornici i obrati s nekoliko riječi te otvori manifestaciju.
Poštovani dame i gospodo, cijenjeni uzvanici, ali prije svega dragi prijatelji, evo meni je zaista čast sve vas pozdraviti u ime Osječko-baranjske županije, u ime župana, naravno i u svoje ime. Ja moram odmah na početku čestitati i zahvaliti KUD-u Veseli Šokci, Punitovci, na organizaciji ove druge po redu folklorne manifestacije Dođi Milo, dođi drago, mislim da već možemo reći i tradicionalne. Ja vas molim, mislim da su zaslužili jedan veliki pljesak za sve ovo što su učinili. Čestitam vam. S obzirom da je program malo kasni, ja vas neću dugo gnjaviti i samo ću reći hvala vam što čuvate naše običaje, našu tradiciju, kako naravno onu izvornu slavonsku, tako i slovačku ovdje na području općine Punitovci. Nama je to zaista važno i stoga znajte, Osječko-baranjska županija i dalje i u svemu što budete radili pomoći će, bit će vam pouzdan partner. Kao i do sada, trudit ćemo se još i više. I na kraju, evo meni je pripala ova izuzetna čast, te stoga ovu drugu folklornu manifestaciju Dođi Milo, dođi drago proglašavam otvorenom. Uživajte i hvala vam lijepo. Hvala dožupanu Draganu Vulinu. A sada jedno veliko hvala svim sponzorima koji su nam pomogli u ostvarenju ove druge manifestacije. Ima ih malo poviše. Osječko-baranjska županija, grad Đakovo, općina Punitovci, turistička zajednica grada Đakova, Lak Karašica, grad Našice, Akropola, mjesni odbor Punitovci, portreti i karikature, Pestrid, Lahor Cvjećarna, Krndija Univerzal, MR Vizija, Getvel, Agro Beketinci, Karolina Osijek, Slimber Duo automobili, Osječka pivovara, Helion Group, Ivica Kocur, Ivan Komak, Zlatko Kocur Zlaja, gradonačelnik grada Našica gospodin Žagar, te bih još zahvalili općini Gorjani, Vladislavcima, Đanić Đuro, Štefanić Antun, Jančo Goran, Peric Denko, Florijančić Mario, Milanović Ivan i Marija, Jurković Milić Andrija, Škorvaga Denis, Agro Milić, Štefančić Ivan, Kafe Bar Luna, Matković Mato, Dvoržak Drago, Perić Anita, Poljarević Jozo, Stipanović Mara, Stipanović Matija, Stipanović Ljubica i Horvat Vlado. Nadamo se i ovakvoj bogatoj suradnji sa ovim svim sponzorima i na godinu. Posebno mi se željeli zahvaliti svim članovima KUD-a Veseli Šokci i udruzi žena Punitovčanke koji su pomogle zajedno sa članovima urediti ovu našu prekrasnu ovdje pozornicu. Ispekle su prekrasne kolače i priredile su svu ovu hranu. Te zahvaljujemo još i suseljanima koji su nam izašli u susret te tako uvelike pomogli u ovoj organizaciji, pa jedan veliki pljesak za njih sve molim. Također vas se pozivam da uživate u programu i nakon programa da se osladite i okrepite na štandovima koji su priredile udruge žena Punitovci, Matica Slovačka Jurjevac i Matica Slovačka Josipovac. Sav prihod od jela i pića ide udrugama, a one će sav novac donirati našem KUD-u Veseli Šokci kako bi i dalje ostali tako vrijedni i naravno veseli i marljivi u svome radu. Sada ćemo vam ukratko i predstaviti KUD Veseli Šokci. KUD je osnovan 1967. godine, ali u ovome sastavu djeluje od 2012. godine u dvije skupine, dječjo i odrasloj, pod voditeljstvom Mlade snage Ivane Škegro. Sljedeće godine slave 50 godina postojanja, što vjerujem da će se upriličiti jednim prigodnim slavljem. Društvo je sudjelovalo redovito na đakovačkim bušarima, đakovačkim vezovima, vinkovačkim jesenima te drugim mjestima, ali moram spomenuti gostovanja u Gabeli i Dretelju gdje su stekli prijateljstva i s njima se redovito posjećuju. Večeras će se predstaviti sa plesom, spletom plesova Dođi Milo, dođi drago. Te bih vas zamolila da održimo ovu prekrasnu tišinu kako bi šokački portal ovo upriličio snimanjem, da uživamo večeras i kasnije u ovom predivnom programu, pa molim vas pozdravimo KUD Vesele Šokce jednim pljeskom.
Čiro sjedi s pirom u curene diro. Namazao se sa kajmakom, sjedi Čiro za otakom. Namazao se sa kajmakom, čaj Čiro sjedi s pirom u curene diro. Čaj Čiro sjedi s pirom u curene diro.
žena Punitočanke. Pa evo imamo ovdje jako lijepi rad gospođe Anice Popović, koje bi želeli uručiti našoj načelnici Jasni Matković. Neka dođe ovdje za sve zasluge što čini na našoj općini. Sada ćemo čuti još jednu žensku vokalnu skupinu Đakovićanke, uzeti pjesme Lipo ti je rana u rani. A sada će nam doći đakovačke mažuretkinje Kuda sklada juniorke. Đakovačke mažuretkinje Kuda sklad osnovane su kao sekcija Kuda 1994. godine, od kada neprekidno djeluju. Sudjeluju na svim važnim kulturnim, sportskim i plesnim događanjima u Đakovu i okolici. Članice su Hrvatskog mažuret saveza te sudjeluju i na prvenstvima mažuretkinja. Okupljaju preko 80 članica u 6 skupina. Društvo će nastupiti sa jednom koreografijom juniorki, zatim seniorki, pod voditeljstvom Kristine Podgornik i Jane Medaković, te pozdravimo đakovačke mažuretkinje juniorke Kuda sklad. All right.
ee, ooh, ah, ah, ting, tang, walla, walla, bang, bang. Ooh, ee, ooh, ah, ah, ting, tang, walla, walla, bang, bang. Ooh, ee, ooh, ah, ah, ting, tang, walla, walla, bang, bang. Ooh, ee, ooh, ah, ah, ting, tang, walla, walla, bang, bang. Do, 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 do. I told the witch doctor I was in love with you. I told the witch doctor I was in love with you. And then the witch doctor, he told me what to do. He told me, Sada će nam doći Hercegovačko kulturno-umjetničko društvo Drijeva iz Gabele. Društvo danas broji 70 aktivnih članova raspoređenih u 4 sekcije, te ima iza sebe veliki broj nastupa, kako na manifestacijama, tako i na smotrama folklora diljem Bosne i Hercegovine, Hrvatske i inozemstva. Radom i zalaganjem uspjeli su vratiti Gabeli njene običaje, pa tako već 9. godinu za redom su organizatori ljetne manifestacije Jel Gabela gdje je prije bila. Društvo nastupa sa koreografijom Linđo uz pratnju Lijaričara te pjesmom Gange i Bečarca pod voditeljstvom Viktora Begića. Pozdravimo ih sa jednim velikim pljeskom Hercegovačkog kulturno-umjetničkog društva Drijeva. oh,
Poštovani gosti, molila bih vas samo još jedno malo da se stišamo, izvođače slabo čujemo, pa eto, hvala. Sada će nam doći kulturno-umjetničko društvo Šokadija Budrovci, koje postoji i djeluje od 1983. godine. Sudionike svih važnijih folklornih smotri i manifestacija u Hrvatskoj bili su na međunarodnoj smotri u Zagrebu, Đakovačkim vezovima, Vinkovačkim jesenima te drugima. Razvija međunarodnu suradnju s društvima iz Austrije, Mađarske, Njemačke, Vojvodine, Bosne i Hercegovine te Makedonije. U društvu djeluje folklorna, pjevačka i tamburaška skupina, domaćini su folklorne manifestacije u Budrovci na nedjelju Bilu i dječje smotre folklora Rubina, Zlatna i jeseni. Društvo večeras nastupa sa koreografijom Mene mama, Ajde noga za nogama, Šokačko kolo, Povraćanac, Cupni nogom, Bečarac i Osam. Djeluju pod voditeljstvom Mate Ručevića. Pozdravimo ih velikim pljeskom, Šokadija Budrovci. Thank you.
Evo, zahvalit ćemo se Šokadi iz Budrovaca jednom zahvalnicom što su večeras prisustvovali na manifestaciji. A sada ćemo imati jedno veliko zadovoljstvo čuti i vidjeti ples i pjesmu mlađe skupine, to je dječje skupine Kuda Veseli Šokci iz Punitovica. Pozdravimo ih jednim veselim pljeskom. Šta kažete na ove naše male vesele šokce, jel? Sada ćemo imati priliku vidjeti seniorke mažuretkinje, pa pozdravimo i njih jednim pljeskom.
našim lijepim, zgodnim, mladim mažuretkinjama, a sada bih zamolila Kristinu da dođe po svoju zahvalnicu. Sada ćemo vidjeti Maticu Slovačko Jurjevac, dječju skupinu koja djeluje u sklopu Jurjevca od 1994. godine, a broji 25 djece, to jest mladih plesača. Redovito nastupaju na dječjim smotrama slovačkog folklora u organizaciji Saveza Slovaka, te na manifestacijama lokalnog karaktera. Sudjelovala je i na dječjoj smotri folklora u Slovačkoj. Njeguje slovačke dječje igre i plesove. Društvo nastupa sa koreografijom Hrao, Jankovi i Hraškovi, dječje igre i plesovi u koreografiji Anđelka Benčića, a uvježbala ih je Anđela Majdiš. Evo još jedan maleni pljesak za naše malene izvođače.
prekrasni naši mali plesači. Sada bih molila voditelja skupine da dođe po svoju zahvalnicu. Sada ćemo imati priliku vidjeti kulturno-umjetničko društvo Slavonac iz Forkuševaca. Društvo je osnovano 1974. godine. U svome radu njeguje izvornu pjesmu i ples. Nastupali su diljem Hrvatske, Vinkovačke jeseni, Đakovački vezovi, međunarodna smotra folklora u Zagrebu, Metkoviću, Dubrovniku te na drugim mjestima. Razvija međunarodnu suradnju s društvima iz Češke, Bugarske, Makedonije, Italije, Mađarske te Bosne i Hercegovine. Organizatori su smotre folklora pod nazivom Jesen stiže, Dunjo moja. Društvo nastupa sa koreografijom pjesme i plesovi đakovačkoga kraja. Pjesma Vesela je šokadija, Kola igrala bidere, Ajd na lijevo, Povraćanac, Kabanica, Šokačko i Sitno kolo, Bečarci. Pod voditeljstvom Zdenke Mikleušević, pozdravimo ih sa velikim pljeskom, KUD Slavonac, Forkuševci. Vesela je
kudu. Evo, željela bih pozvati predstavnika da dođe po zahvalnicu. Evo, za kraj ćemo vidjeti kulturno-umjetničko društvo Drijeva iz Gabele, ali ovaj puta ne u pjevačkoj skupini, nego u plesnoj, pa tako onda pozdravimo i za kraj, ne zadnje i ne manje tako važne, Drijeva iz Gabele. A sa narode, čujte i počujte, Linđo! Evo mi kola koga je volja mladosti moja lipa radosti. Ko se krije, za kola nije, ako nije, nek mu se ovaj narod smije. Sviraj, Linđo, imaš kome, sokolu svome. Ajde mala, šta si stala ko da nisi večerala? Da će njoj Ante moj. Daj joj vetra, mijeti se. Okreni je jače, malo je vidim veće. Dosta je tebe, a ti si malo prketa.
Ajde puke, šta stao kada nisi večera? Do 2 puta pokaži male bijela sluta. Vidi ove pletenice kako stoje, a vidi moje kako joj stoji. Ajde mali. Pjeska, neka trešte, ruke vešli. Dosta pjeske, neću pjeske, ruka noće sam. Dosta je kola mladosti moje, Vanić mali cur da pali. Hvala! Šta kažete, stvarno su bili odlični, dajte im još jedan pljesak. Molila bih predstavnika Kuda Drijeva da dođe po svoju zahvalnicu. Hvala. Može samo još jedan trenutak pažnje, molim vas, trebala bi se siva Kia đakovačkih registracija pomaknuti smeta. DJ758 BT. DJ758 BT. Evo, željela bih se zahvaliti svima vama, dragim gostima i prijateljima i društvima što su sudjelovali na ovoj našoj drugoj manifestaciji Dođi Milo, dođi Drago. Nadam se da ćemo i iduće godine se vidjeti još u većem broju, s većim brojem društava. Zato vas pozivamo na 3. manifestaciju Dođi Milo, dođi Drago, gdje ćemo proslaviti i 50. obljetnicu kulturno-umjetničkog društva Veseli šokci iz Punitovaca. Također bih, eto, samo još jedna informacija, društvima je osigurana večera, a svima ostalima želim da se okrijepe u hrani i piću pod ovim krasnim štandovima naših udruga. Pa eto, još jedan pozdrav i ostanite s nama, jer zabavljat će nas tamburaški sastav iz Kuda Veseli šokci i uživajte. Hvala lijepa. Što reći, ovo nam je tek druga manifestacija, svaka sljedeća bi trebala biti bolja kao što je i ova bolja od prošlogodišnje, što se tiče organizacije i svega, tako evo i nastupa i ove pozornice recimo koju nam je udruga žena i naši članovi Kuda Veseli šokci iz Punitovaca pomogli pripremiti, da to ipak lijepo izgleda. Kako je tekao sam današnji program? Od početka programa tko je nastupao? Pa evo, imali smo povorku koja je počela u 6 sati. Društva koja smo imali ovdje na gostovanju su društvo Šokadija iz Budrovaca, društvo iz Porkuševaca, samo malo, Đakovačke mažoretkinje, Kuda Sklad iz Đakova i Kud Drijeva iz Gabele.
Nadam se nisam zaboravila nekog. Da, i Đakovčanke su isto bile. Otpjevale su nam himnu i jednu pjesmu. A i naš, naravno, domaći KUD sa svoje dvije skupine, dječjom i odraslom skupinom. Evo, završena je druga, što se planira za treću? Za treću manifestaciju planiramo napraviti još malo veću što se tiče broja KUD-ova i programa cjelokupnog, možda čak i budemo proširili na 2 dana, nisam sigurna, još smo u pregovorima, to ćemo vidjeti do godine, ali slavimo sljedeće godine 50 godina od osnutka KUD-a i 5 godina od kako radimo sada ponovno nakon novog osnutka KUD-a, tako da imamo 2 krasne obljetnice koje vrijedi zbilja jako lijepo proslaviti. Evo, čestitamo vam na organizaciji, želimo puno uspjeha u daljnjem radu i naravno organizaciji treće manifestacije. Hvala svima koji su sudjelovali u organizaciji ove manifestacije, našim članovima KUD-a Veseli Šokci, našoj udruzi Punitovčanke i svim zapravo suseljanima koji su nam pritekli u pomoć, bilo financijski, bilo svojim rukama vrijednim, koji su nam jako puno pomogle. Hvala svima.